A nekako mene uvijek znati želja u svemu, u životu vodi i kad sam shvatila u stvari da mi to daje užasno veliku kreativnu slobodu, a volim općenito i fotografiju, estetiku, hrpu toga i nekako sam u stvari shvatila da kroz vlastito vođenje društvenih mreža mogu stvarati sadržaj koji me u isto vrijeme zabavlja, a nudim ljudima točno ono što u stvari oni žele vidjeti. A to je ta neka malo vrsta intime i približavanje publike koja me prati sa mnom. A ja sam se isto učila. Ja sam krenula od dva followera na Instagramu, od malo fanova na Facebooku, pa na kraju krajeva sad do tog Snapchata. Uh, učiš se putem i ja sam stvarno već većinu ljudi znam koji mi komentiraju kako se zovu i kako izgledaju. I ja sam se skroz 100% saživjela sa svima njima i kažem, jednostavno putem sam uh, pratila kako reagiraju na određeni tip sadržaja, na određeni tip fotke, koliko selfie puno veći feedback dobiju nego recimo neka fotografija sa užasno puno detalja, sa užasno puno ljudi. U stvari bitno je da bude prozračno i da bude ljudima nekako Uh, ugodno oku. I uhu, ako se radi o pjesmi, naravno. Na Facebooku imam trenutno 340 tisuća, na Instagramu 200 i četrnaest tako nekako i Snapchat sam tek otvorila, ali znam da Snapchat nema još uvijek puno ljudi u, u Hrvatskoj i u regiji, tako da sam tu negdje na 15 tisuća, što je već za Hrvatsku onako dosta dobro. Snapchat, zato što na njega uploadam sirovi sadržaj, znači od tog dok se vozim u auto, dok pijam neku pjesmu, dok teglim stvari, vučem van, unutra iz dučana, dok sam u studiju, dok snimam pjesmu, dok sam na nekom fotoshootingu i tako ono u stvari u, u svim situacijama ja sam na neki način, ne znam da li sam postala ovisna o mobitelu i o svim tim aplikacijama, ali nije mi ništa, nekako ne osjećam da mi je išto od tog problema kažem, jednostavno moraš to voljeti. Onda kad to voliš, onda skužiš na koji način najbrže, najbolje. I onda ti to već uđe u neki automatizam i puno manje i manje u stvari vremena odvajaš na, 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 na samo aplaudanje, sređivanje slika i takve stvari. A, pa bilo kakvu vrstu negativne energije ili nekih a, neprikladnih riječi, to, to skidamo dole jer ne želimo stvarati neugodnu, neugodni ambijent za sve ove druge koje u stvari vole biti baš tamo. Pa mislim da sam se počela u stvari ljudima sve više i više otvarat. Naravno da im ne nudim moju tugu i moje probleme, ali neke stvari koje možda proizađu iz tuge, pa neka motiviranost, pa probijanje svojih vlastitih granica, u stvari volim motivirat ljude i voljela bi da uspijem i da uspijem na jednoj osobi napraviti mali neki pomak u, u njihovom životu, mislim da je to onako ovaj, u stvari velika privilegija iz, iz moje perspektive. Super zato što je super ekipa, super je organizacija. Ovdje je toliko predivno da bi čovjek stvarno ostao. Danima, je super je iskustvo, definitivno. Nije mi prvo ovakvo iskustvo, već sam bila u Dubaju, sam bila isto tako gost vezano uz ajmo reći moju karijeru, ali općenito zbog sudjelovanja na nekim internacionalnim projektima i eto, danas smo tu i nadam se da smo uspjeli ljudima dati neke zanimljive informacije.